Zato moram ovdje reći, nije mi samo stalo do srednje Bosne, nego do svih katolika u Bosni i Hercegovini, a na poseban način našoj Bosanskoj nebi svatki. Zato sam i danas ovdje među vama, da s vama podijelim radost vjere. Jer zaista je velika radost da smo vjernici. Velika je radost da smo oslonjeni na uskrsnog Krista. I upravo u tom duhu želim i ovu svoju besedu progovoriti. I apostoli, koji su nekako sam svoj život oslonili na Isusa Krista, teško su doživjeli. Upravo njegovu smrt. Pa i kad su ga doživjeli uskrsloga, nisu se još vratili život. Zato je Isus, nakon uskrsnuća, pokušao svojim ukazanjem da ga dožive živo, utvrđivati u njihovoj vjeri. Prve koje ohrabruje uskrsnuća Krista, to su bile žene. One su bile prvi navjestitelji uskrsnuća Krista, posebno Marija Magdalena. Gledam da Bog posebno sa ženama računa kad je u pitanju odgoj vjere. One su prve navjestitelji vjere. Možda da budem vrlo blizak, dok majka dijete drži na grudanjima i dojka, barem sam tako zapamtio i svog djetinjstva, Pedrovo more zdravo Mariju. Ona srce mlijekom prenosi tu vjeru. I nije slučajno, dakle, Isus baš prvo ženama dao tu poruku. Javite mojim učenicima radosnu vijest da je uskrsnuo. Zato, drage majke, drage žene, djevojke, vama posebno Gospodin daje zadatak. Vi ste prvi navjesnici. Dužno poštovanje svih muškaraca, on se pravi važno, međutim, svi mi znamo da majčino srce najviše odgovara. Zato uskrsli Krist je dao majkama za rad. Ali po noću, misao koja zadnje vrijeme često ponavlja, naš opstanak na ovim prostorima ne ovisi o ratu, ne o politici, ne o velikodušnosti naših majki, žena. Posebno ću o tome govoriti kad bude obiteljski dan na Kupresu. Zato vas na poseban način potičem da svi smo mi učenici Isusa. Svi mi rastemo u toj vjeri uskrsnog Krista. Ali prevažna je uloga žene, majke koje Bog daje da ona bude prvi navjestitelj uskrsnog Krista. A onda Isus utvrđuje sve učenike. Šalje ih u Galileju. Tamo će Petra posebno učvrstiti u vjeri. Ma ja bih rekao, ne toliko u vjeri koliko ljubavi. Nakon onoga ribolova na Galilejskom moru ili jezeru, dolazi na obalu, tamo Isus čeka, Isus pita, Petre, ljubiš mi? Tri put ga pita, da mu prisjeti. I? Petar je kojega, ti Gospodin, mi znam što ti ljubi. To je jako važno za nas. Isusov učenike koji smo odlučili njega izbliza slijediti, kojima je povjerio to djelo spasenja da nosimo u svijet.
Ljubeš li me? To je bitno za Isusovog učenika, da Isusa ljubi. I upravo je to važno da svi mi shvatimo, ako želimo biti stvarno prepoznatljivi, da smo Isusovi učenici. Ljubiš li me? Mi živimo s različitim ljudima. Oni moraju prepoznati da Isusa ljubimo. Da smo Isusovi. Znate da je kroz 40 dana se ukazivao da bi im utvrdio vjeru. I u današnjem navještaju riječi Božije, događa se vrlo zanimljiv događaj. Oni utvrđuje da ostanu Jeruzalemu, da čekaju si da za Duha Svetog. Zato je najstarija devetnica u crkvi, jeste devetnica Duha Svetog. Ostanite tu, molite. Učenici s Marijom Majkom mole silazak Duha Svetog. Ali vam moram svratiti pažnju ako ste protinijetili. Dok Isus govori o tome, da ostanu, da mole, da čekaju silazak Duha Svetog, a oni, kad ćeš ti odmoliti u zemaljsku kraljicu? Ja vjerujem da je to, a govori ljudski, nemoj, neću nisu zamjeriti. Govori ljudski, morala je to Isusa zaboraviti. Toliko ih je poučavao o kraljicu nebesko, o nebu, o vječnosti. Sad oni pitali kad ćeš ti odmoliti u zemaljsku kraljicu. Jer to je njihov mentalitet. Oni žele na zemlji uživati, bujevati kraljevstvo. I nije ih uspio preodgojiti u tom mentalitetu. Možda ćete reći, eto kakvi su bili. Draga braćo i sestre, to moram uprijeti u sebe prstom. 2000 godina crkva propovjeda to evanđelje. Hrvati su ponosni na 14 stoljeća kršćanstva. Ma toliko poganstva u nama. Toliko poganoga uvuklo se da je teško očistiti. Ne samo da su apostoli pitali Isusa kad ćeš obnoviti zemaljsko kraljevstvo. Ma mi to radimo. Pa pogledajte koliko vraćanja čaranja ima među nama, koliko svađe ima među nama. I sad pitam se, Isuse, ma kako tako teško se čovjek mijenja? Kako teško prihvaća evanđelje? Kako teško prihvaća tvoj duh? Zato je važno da i mi dočekamo silazak Duha Svetog. Jesmo ga primili kod krštenja, jesmo ga primili kod krizme, i mi kod svetoga reda. Ostala u nama ljudskoga, teško Duh Sveti prodire do nutrine. E, Isus je strpljiv, hvala ti Isuse, što si s nama strpljiv. Kad se putuje tamo preko Romanije prema u Vlasenici, ima jedan natpis, plakat. Teško Bogu s nama kakvi smo. To je posebno vezano gdje kum kuma okrao dok je na večeru pozvao. I zato taj je napisao plakat, teško Bogu s nama, kakvi smo. Ma ja ne bih rekao da je teško Bogu, nego hvala ti Bože što se strpim s nama. Unatoč toga što se nas toliko od toga poticao, obdario, opet mi idemo svoji. To narod kaže, krsti vuka vuku šumu. Tako i mi često puta, Isus jedno mi je drugo. I slaviti uzašašće. Što to znači? Evo, shvatiti. Isus koji je uzao naše ljudsko tijelo. Uskrsno to tijelo. To tijelo uskrsno ne veže se više ni na vrijeme, ni na prostor. Nadilazi to. Zato je Isus mogu ući u sobu. I nije otvaro vrat, jer njegov uskrsno tijelo više nije podložno fizičkim zakonima. Njegovo uskrsno tijelo nije podložno vremenskim promjenama.
zato je na slavimo da to ljudsko tijelo nalazi se u tajstvu presvjetog prozora u vječnosti. A mi je naš napustio. To je divno. Otišao, uzašao je ocu, a ostaje s nama. E kako to razumjeti? Naša mala pamet to ne može obuhvatiti. To je samo Božja ljubav može učiniti. Odlazim ocu, a s vama sam u sve dane do sušetka svijeta. Zato slaviti za šašće valja postati svjestan. Ovom zemljom hodimo, a u vječnost naš je cilj. Tamo je Isusa, njegovo tijelo misli. Tamo ćemo mi steći. Tamo želimo steći. Zašto? Nema čovjeka da ne nosi silnu želju biti sretan. Nema čovjeka. Svaki čovjek želi biti sve samo što koji puta traži krije. Misli da će ga to usrećiti. Osim oni koji pijanci, kad se napije, misli da će pijan biti sretan, onda ga spopudi glava boli. Nema sreće u tom. Dakle, važljiva je ova zemaljska sreća. Srči ko hoćeš, a prazne duše ostaješ. Zato je prevažno shvatiti. Ta sreća je Božja ljubav. Nije Isus Petra pita uzaludno, ljubiš li nju? Jer je u Božja ljubav i prava sreća. Zato mu da šašće slaviti, to znači otvoriti srce toj Božoj ljubavi. Da i mi jednom budemo radosni vječnog života u Božoj ljubavi. Zato želim da ovo za šašće, da ga možemo doživjeti, svatko od nas neka započne. Večeras, petnicu Duhu Sveti, dođi duše sveti, prosvijeti srca naša, posvijeti srca naša, daj oslobodi nas od unutarnjeg sljepila. Jer često puta sami sebi lažemo. Uvjerimo se u ono što steknemo naviku. To je narod lijepo rekao. Ako nećeš raditi kako misliš, onda počneš misliti kako radiš. Čovjek jednostavno sam sebi uvjeri i nađe da okaže da je to ispravno ono što radi. Zato je potreban Duh Sveti, da nam otkrije pamet, srce, dušu, da vidimo koje su prave vrijednosti, zašto se isplati živjeti i gdje se zapravo isplati žrtvovati. Zato, Hriste, koji su uzašao, ostao se s nama, ma drži nas zajedno. To su teolozi lijepo protumačili, da Hristi je glava, a mi njegovo tijelo. I on se ne rastavlja od svoga tijela. Mi smo njegovi udovi. Jesi li ti svjestan? I ja i ti. Da smo mi dio Krista. Krista mistično. On je glava u nebi, a mi putujemo tamo gdje će biti. Mu nemojmo se rastavljati od njega. Vi znate što znači kad se odijeli dio tijela u čovjeku? Da je sad. To je teško, čovjek uvijek osjeća manjku. Međutim, nemojmo dozvoliti da Isus osjeća manjka od svoga tijela. Dio smo njega. Pa neka bude prepoznatljivo da smo njegovi. Zato nije lako mijenjati mentalitet. Često puta đavo lakše za mene nego anđeli. I lukavije zna dobro gdje smo i tamo, gdje smo skloni i tamo nas skaklja dok nas ne zavede. Zato duše sveti, u svijetu nam pamet da se ne damo zavesti, da se ne damo prevariti, da ne propadnemo nego se spasimo. Zato ovo slavlje neka u svima nama uzdigne jaku vjeru, čvrstu vjeru, pouzdanje u Gospodina, računajmo s Isusom, jer i On računa s nama. Amen. Amen.